Pozdrav ljudi, Sezi ovdje, ja sam glasan čovječe. Ajde, malo sam se kasno sjetio, ali ne veze. Ajmo. Nastavljamo sa dobrim repertoarom. Tak, Pesić, pa da vidimo. Čim je dark, neš ne valja. Moram smisliti neku ideju kako da privučem gledatelje, jer ovo ne pali. Sam sa sobom pričam koliko slušam. Evo, svinja. Dibre. Ne može se doći. A, ne. Idemo. To je sve. Za sada sam 100%, šta kako je stanje? Isus, 5 zmajeva. The enemies here can be quite frightening, but you should watch the fools. I'd rather flame the fools. Now you're thinking. Šta flame the fools? Koliko pest, oj jebot. Oj, gljiva. Dobro. Mali psić. Jebem ti miša. Flame the Fools, to sam vidio da ima neki quest za ovo. Thank you for releasing me. I to je sve, a? A, za sad je sve smooth, kako bi se rekao. Koliko, toliko, njega se već zapalio bio. Return home, šta je ovo? A ja, pa znači, nisam ništa napravio, a već mi je kraj. A ništa, bar živote skupljam. You know, I think you just might be the dragon to defeat nasty Nork. That's me, all right. Pa očito jesam. Ovo je ono tamo. Treba sad. Gdje? Gdje je ovo dole? Igrice. A ja glupan čovječe.
to bilo teško. To je bilo teško. Dobro, evo. Znači, ćemo se tu popet na nekih 300. Opa, vidimo dole. Na punih 300 možda. Oh! Super, možda se vratiti tamo. Ajde, nekog zmaja mi daj, čovječe. O, vidio. O, evo zmaj. Thanks, Spyro. I'd love to help you catch Nasty, but I'd really hate to be trapped in Crystal again. Don't worry. The only one that's gonna be trapped is him. Kako god kažeš, šefe. Bolje da bude sve smo ih rješili. Desetak može. Znači što je najca stvar, mislim da ono sam se trebao popet gore. Da. Opa. Koliko ovo nisam vidio, čovječ, kako ja ne vidim ove detaljčiće. Ovo još jedan zmaj. Lijepo, lijepo. Bar zmajeve skupljamo. Thank you for releasing me. O, sve sam zmajeve našao. Bar mi je nešto ovo. Opa, vidimo tamo. Nema jaja nigdje. 458. Mora biti raketa negdje. Evo je. Da, sad sam bio tamo. Sad sam bio tamo. Na dobro. Čekaj sam, čekaj, znači, već kad sam bio ovdje dole. Evo ovdje. Što ovdje? Što ovdje? Što je to, a? A to sam kao trebao
koja glupost. Dobro, ako ništa, bar znamo šta trebamo napraviti. Još jedan level gotov. Opa, 8000, 8008. Koliko je za maksimum? 12000, ja mislim da. 12000 je maksimalan broj ovih dijamanata. Znači, ovaj level gotov. Ima ovdje koji. Ima. Dirty, lofty castle. Ajde vidim. Lofty castle. Ajde, da hoće me zapasti jedan level, da ono idem samo ravno i pratim, da se malo odmorim. Ovo teško postaje. Na evo mapu. Mada. Mada. Nije jednostavnije moglo biti. Koje stanje ovdje? Tri zmaja. Mrš. Šta je? Opa. Znači mogu, dobro, to me je zanimalo. Apa. Čekaj, može? Znači može. Idemo ovdje. Mudada. Kralj, ti si. Ušu kukje. A, super, zmaj peder. Ne može biti bolje. Ujepo, teživo, šta je ovo? Dobro, ovo je za tamo zadanje.
Jebem ti miša u šašu. A bitva na Teferi oslobodi da bi oni... Gdje su? Još jedan život. Sad da. Znači, to je to. Jao, majko mila. Da, to je trofej bio, to te ja pitam. Volim kad me se nagradi jedan put za nešto što sam logički zaključio. Bar nešto, evo što ima gore. Sad sam imamo ići gore. Sve moramo ići opet da ubijemo ovoga. Logika, sine, logika. Ajme još, ovo je zadnji. Ah, Spyro, thanks. Supercharge will get you to new places here in Lofty Castle too. See where it takes you. Čekaj, to je... Gdje je bilo ova... Kljuv... Ne! Zanima to gdje je ključ. Ne! Ti mamu! A, me uho Srbi. Čekaj, gdje je bio ključ? Nije bio ovdje. Nije ovdje. Gdje je? Razvali me. Ko su ova? Kuban Bajram. Rescue Baruti. Thank you for releasing me. Kako bi bila ima ovdje, evo. E, enti, mam. Ne, se samo zajebavati, samo tako. Se samo stvaraju ovi bok te ubio.
Ja slušam. Vidio ovo, zaboravim, kako sam ovo full? To je to. Koji smo sad? Sad, a, pa nismo. Aj, što se i ja bojim da je exit ovdje. Da. E, vidite, bar smo sve zmajeve skupili, a ovo čisto biti za jebada i jebada. Mš. A ne, to su ove glupost, a nisam to. Bez zvištom. Ne pamtim kad sam osključao. Dobro, a gdje je sad u pičku materu? Onda idemo gdje? Ovdje negdje. Ovdje. Još sam zaglavio. Pa ne može biti bolje. Tamo moram doći. A gdje me ti vodiš? Znači tamo negdje moram doći. Samo unutra. Sad sam zaglavio, biti bog tjeno, šta si ja patim koju pičku materinu. Tu drkam se s ovim bez veze. A o, čekaj. Neće jeba eksicija, jeba. A izaćemo iz levela sa stilom, čovječe. Smo bre ljudima. Ćao, ćao. Uzeo sam ovu novu cigaru, znaš kako je? Slatko. Mi se upload ovaj zadnji video, mislim da je. Ništa ljudi, to bilo to. Cezi vas voli. Ništa. Kaka je situacija, 279 od 300, eto, ne, tu sam preko 90%, to je dobro.
67 zmajeva, 75% game total, 12 jaja, sad je sa skill points, al buba, to ćemo se zabavati kasnije. Ništa, volim vas puno, sve.